3. studenog 1994. okončana je združena operacija Hrvatskog vijeća obrane i armije BiH, kornog naziva Cincar. Operacija dobila ime po planini istoimenom vrhu Cincar koja dijeli Kupreško i Glamočko polje. Nakon potpisivanja Vašingtonskog sporazuma bila je to prva zajednička operacija donedavno sukobljenih strana, no ujedno bila je to i prva velika oslobodilačka operacija HVO-a. Iako potpuni nadzor nad Kupreškim poljem nije ostvaren, oslobođeno je 600 četvornih kilometara prostora pod okupacijom JNA i pobunjenih Srba još od travnja 1992. Siloviti udar izazvao je golemo iznenađenje i paniku kod Srba, te je hrvatska strana osvojila znatan ratni plijen, goleme količine napuštenog i zapljenjenog naoružanja, streljiva i ratne tehnike. Na srpskoj strani bilo je mnogo poginulih i ranjenih, dok su na strani druge gardijske brigade HVO-a, koja je iznijela napad, poginula trojica, ranjena šestorica vojnika. Osvajanjem posljednjih srpskih uporišta, Donjeg i Gornjeg Malovana i sela Rilića, 10 kilometara južno od grada, vojnici HVO-a potpuno su očistili put prema Kupresu, a srpska vojska bila je prisiljena na paničan bijeg u smjeru Glamoča i Šipova. Nakon toga postrojbe HVO-a bez otpora su zauzele sam Kupres. Sjeverozapadni dio Kupreškog polja prema Zloselima držali su Srbija, Kupreška vrata na sjeveru prema Bugojnu držao je 7. korpus armije BiH. Operacijom Cincar oslobođena je Kupreška Visoravan, kojom prolaze strateški važni prometni pravci prema Splitu i Sarajevu te Šipovu i Ramskoj dolini. Također, Hrvatsko vijeće obrane pokazalo je u koliku je respektabilnu silu tijekom 2 godine rata stasalo, a pobunjenim Srbima odaslana je jasna poruka što ih čeka u ratnoj budućnosti. Naime, operacija Cincar prva je u nizu velikih operacija kojima je počelo oslobađanje prostora od srpske okupacije, a što će biti okrunjeno oslobodilačkim operacijama Oluja, Maestral i Južni potez. Piči dolaj, piči naprijed, dalje!